Ćao, dobrodošli na moj kanal. Evo, danas sam u Gradišci i želim da vam snimim neke promjene koje su se desile u ovom gradu. A najveća promjena je napokon izgradnja kružnog toka ili kružne saobraćajnice na samom ulazu u grad, koja se gradila nekoliko mjeseci, bukvalno gradila se kao skadar na Bojani i stvarno je otežavala život ovdje mještana i ljudi koji su prolazili kroz Gradišku. Evo, napokon je ova saobraćajnica završena, to jest samo njezin saobraćajni dio, dok dio koji se nalazi unutar same kružne raskrsnice navodno trebao bi biti neki park, to još nije završeno, to će se tek graditi, ali nebitno, bitno da je ovaj saobraćajni dio završen i da je olakšalo život ljudima koji žive ovdje i koji su prolazili kroz Gradišku. Znate da je Gradiška najveći granični prijelaz u Bosni i Hercegovini. Mnogo ljudi prolazi kroz sam grad. Dok je se to gradilo, oni su morali prolaziti kroz neke parking mjesta, kroz neke sporedne uličice. Stvarno bilo je teško. Evo, napokon, prije nekih desetak dana ovo je završeno i snimit ću vam još neki par pojedinosti u samom gradu koje su urađene. Eto, nadam se da će vam se video svidjeti. Ako vam se video bude svidio, lajkujte, preplatite se na moj kanal, uživajte. Evo, vidite, znači, to je ta kružna raskrsnica, ovaj dio centralni, tu će navodno biti neki park, neki sadržaj. Kružna raskrsnica je poprilično velika i ne može se reći da je baš kružnog oblika, malo je nepravilnijeg, ali navodno je zovu raskrsnica, kružna raskrsnica jabuka, tako sam čuo da je neki naziv. I vidite da je dobro široka i značajno ubrzava ovdje protok saobraćaja. Okolo vidite, sve su tržni centri. Znači, ovo je sami ulaz u grad Gradiška. Tu je bingo, as. Tamo je Tropik, Jisk. Ovdje je Centrum Park, veliki shopping centar. Imate tu sve, i restorane, i kafiće, trgovine, shoppinge, apsolutno sve. Na ovom mjestu gdje sam sad, tu je nekad bio nadvožnjak, naravno on je skinut, više ne postoji. I mislim da imam neke video snimke kako je to prije izgledalo, kako izgleda sad, tako da ću vam ubaciti u video kako je to izgledalo, znači, prije, kad je tek početa izgradnja kružne raskrsnice i kako izgleda sada. Naravno, kada se završi ovaj centralni dio, doću i snimit ću. Sad ne znam kada ćete to završiti, ali kad god se završi, snimit ću i to.
kružne raskrsnice ili kružni tokovi, kako ko naziva, stvarno rješavaju veliki problem protoka saobraćaja. I pogledajte koliko to sada mnogo bolje cirkuliše i ljudi ne čekaju. Znači, mnogo bolje od raskrsnica sa semaforom. I prije nego što se ovo uradilo, stvarno ovdje je bila nezgodno rješenje. Bila je malo čudna raskrsnica, tako da se dešavale i manje saobraćajne nesreće. Tako da je ovo sada, sa ovim rješenjem je to izbjegnuto, naravno, dok se ljudi ne naviknu. Evo sad mi čovjek priđe, kaže jutros neko s kolima bukvalno ušao u kontra smjer. Jednostavno, dok ljudi ne naviknu malo, iako ne znam šta ovdje može ljude zbunt. Klasična kružna raskrsnica, samo što je malo veća, ništa drugo. I to možda ljude malo zbuni, misli da je obična raskrsnica, pa eto, čovjek je ušao ili žena, ne znam koja, uglavnom kaže uđe u kontrasmjer. Ali treba malo prilagođavanja i privikavanja. Evo, snimio sam je sa svih strana ovu raskrsnicu, kružni tok je, kružna raskrsnica. Vidite kako je ovdje stvarno gust saobraćaj. Nedjelja je, rano je ujutru, a pogledajte koji saobraćaj. E sad zamislite običnu raskrsnicu, kako je to. Stvarali su se stvarno gužve. I bio je slabiji protok. Eto, znači, na radost i ljudi, pogotovo ljudi koji prolaze, znači, kroz Gradišku, ovo mnogo znači. Znam da se mnogi žalili kad je se ovo gradilo, pa jednostavno ne zna kud da ide, kuda da zaobiđe. Pa su oni nešto polovinu kružnog toka, kružne raskrsnice puštali, pa drugu polovinu, svašta su tu nešto hemijali. Pa ljude jednostavno zbuni. Eto, znači, napokon jedna problematika riješena. Sad idem još na jedno mjesto u gradu gdje jesenac, ja mislim da je puštena jedna nova saobraćajnica kod bolnice, pa idem i to da vam snimim. Evo, znači, došao sam ovdje na ovaj dio grada kod bolnice, gdje je ova ulica rekonstruisana. Sad stoji na dijelu gdje je nekada bio parking. Evo, vidite kako je ovo, znači, sad stvarno lijepo urađeno. Moderno. Znači, tamo je ravno ulaz za bolnicu. Urađeno po svim standardima. Vidite kako su ovdje spušteni ivičnjaci za lica sa invaliditetom. Tu je sad napravljena i autobusko stajalište. To prije nije bilo. Imaju, znači, i dijelovi i za parkiranje, tako da se nije izgubilo ništa. U stvari, dosta se dobilo ovim rješenjem. Odmah tu pored je i spomen područje, znači, poginulim borcima iz otadžbinskog rata, spomen.
Ima tu i lijepih ovih starih kuća, čije su fasade malo u lošem stanju, evo vidite. Ove kuće bukvalno su se nisu ni vidjele, sad su se otkrile. Tu su bila neka stabla. I vidi se kako su to fasade jako lijepe kad bi se renovirale. Kad bi se uradile fasade, bio bi ovaj jedan lijep dio grada. Ovo je građeno u tom austro-ugarskom stilu. Ali sa stvarno neobičnim fasadama. Trebalo bi to renovirati u svakom slučaju. Ništa. To bi bilo to za ovaj dio. Sad ću vas provesti još kraj rijeke Save, znači proći ću Keom. Vidjet ćete koliko je tu došlo do promjena. Ljudi koji nisu u Gradišci bili godinama, neće to ni prepoznat kako to sad izgleda. Usput da vam snimim ovdje ovu fontanu. Ovdje u parku, zadnji put kad sam snimao grad, bilo je to nešto kasno, jesen ili čak možda i zima, pa fontana nije radila. A evo sad funkcioniše. Kako je sve lijepo, zeleno. Čisto je, uredno je, nema šta. Mnogi koji dođu u Gradišku primijete kako je grad uredan i čist. Na nekim mjestima. A negdje baš i nije tako. Evo sad ću možda i snim dio gdje se klinci skupljaju, omladina, i onako piju, zezaju se i samo bace smeće u Savu. Sad ću vam to snimiti. E ljudi, znači ovo vam priča. Znači pogledajte vi sad dole koliko je smeća. Ovo nije ništa kako je bilo pre neki dan kad sam sjedio ovdje. Vidi se da su ovdje kosili travu i vjerovatno su i malo očistili. Znači klinici dođu ovdje, omladina sjedi ovdje na keju i umjesto da bace, ima vamo kanta za smeće, naravno oni to ne rade, nego najlakše je to frljacnit ovamo dole. I ovo je baš sramota. Ja ne znam šta te klince uče u školi i kako je to obrazovanje, znači neke osnovne stvari da ne nauči da se smeće baca u kantu. A o roditeljima neću ni da govorim. Mislim da sve kreće to iz kući. Kažem, nije ovo ništa. Vidi se da je ova košana trava. Pa su malo i očistili. Ovo nije za primjer. A dobro. Nadam se da ćemo se naučiti kulturi ponašanja. Znači ovo vam je most koji spaja hrvatsku stranu sa Bosnom i Hercegovinom i ovo je najveći granični prijelaz u BiH. Sad ću ići ovdje ispod Keom pa ćete vidjeti promjene koje se dole dešavaju. Znači ovo sam došao da vam snimim. Znači ko nije bio u Gradišci jedno 5-6 godina, ovo ne bi sad mogao prepoznati. Vidite, bukvalno sve su sada ove stambene zgrade. Prije to naravno nije bilo tako. Ovdje su sve bile male kuće, tako prilike ovakve. I sad bukvalno cijeli ovaj niz
su stambene zgrade. Dosta njih je završeno, neke se završavaju i sad ovaj dio je najatraktivniji što se tiče stambenih jedinica. Ljudi vole ovdje, imaju pogled na Savu. Ne znam tačno cijene. Mislim, znao sam, ali nije mi to... Nisam zapamtio. Ja znam da su poprilično velike cijene, tako da... Ne može se više u Gradišci kupiti jeftino stan, nema više jeftinih kvadratura. Evo vidite tamo čovjek, momak na kajaku. Ne znam koliko će to vidjeti. Sad da probam malo uvećati. Inače dole postoji kajakaški klub. Bila su ovdje nekad i takmičenja u kajaku. Sad je to zamrlo. Evo vidite, znači, sve niz ovih stambenih zgrada. Malo da vam snimim i Savu. Ove godine je poprilično vodostaj velik. Obično ispod mosta bude veliko ostrvo. Tu često znam doći na kupanje. Ja volim doći na Savu na kupanje, ali ove godine nisam bio ni jedan put. Vidite koliko je poprilično velik vodostaj. Evo vidite, znači, to se gradi. Ovdje gdje je ova zgrada, tu je nekada bila kuća u kojoj je bila jedna od prvih teretana u gradu. Tu sam radio nekako jedno vrijeme u toj teretani. A sad je tu stambena zgrada. Evo, sad se nalazim na kraju Kea. Iako ovdje šetalište ne završava, sad su napravili dio i asfaltirali šetalište i dalje skroz dole do doma u Bok Jankovcima. Ovdje možete, ko nije iz Gradiške, ko želi da popije piće ili pojede nešto, ovdje na kraju Kea ima i kajak, kafe, bar, restoran, ne znam nije šta je. Ima i ove ladare, znači možete sjesti vani, kad vam popiti nešto, pojesti i uživati kraj rijeke Save. Eto ljudi, ovdje ću da završim ovaj video. Tako, snimao sam neke promjene u gradu koje se desile ili skoro ili relativno skoro. Ništa, nadam se da vam se video svideo, ako jeste, lajkujte, preplatite se na moj kanal. Ako želite da pomognete moj kanal, možete to preko PayPala ili Patreona, linkovi u opisu videa. Ili stisnite taster Thanks, ili postanite član kanala. Ništa, do nekog narednog videa. Ćao!